Proizvodnja mlijeka u Crnoj Gori smanjena je u odnosu na prošlu godinu, prvenstveno zbog porasta svih inputa, što je uslovilo da farmeri rade sa gubitkom, a pojedine male farme, posebno one na sjeveru, gotovo da ne funkcionišu, kaže Boško Miličić, predsjednik poljoprivrednog klastera. Jedno 15 godina otkupna cijena mlijeka se nije povećavala. Zadnje dvije godine smo uspjeli da nešto pomjerimo sa mrtve tačke, ali to što smo pomjerili pojela inflacija, tako da dođemo na isto. Uglavnom, trudim se da se taj dio dovede u neki red. Imali smo mnogo sastanaka sa prerađivačima, pa i sa trgovinskim lancima, sa resornim ministarstvom i tražimo neko rešenje da to bude nekako korektna cijena. Predsjednik poljoprivrednog klastera navodi da je poljoprivrednicima u Crnoj Gori matična evidencija grla veliki problem. Tu su i zakon o poljoprivrednom zemljištu, ali i akcize na gorivo. Prosječna otkupna cijena mlijeka je bila neđe oko 32-3 centa. Sad je otprilike 40, možda i 5, evo nek bude 5 centi, neću baš precizirat. To je cijena gdje ne možemo biti održivi nikako. Dok recimo neko i napravi cijenu, evo ja ću za sebe lično da kažem da sam prešao iz već dvije mljekare. Prvo sam bio, predavao sam mlijeko mljekari Srni, pa mljekari Niki i sad sam prešao u ovu mini mljekaru ili siraru kod Miška Miličića. I za litar mlijeka sam plaćen 60 centi. Poljoprivredni klaster uskoro će realizovati pilot projekat mljekomata koji će se nalaziti u Nikšiću i Podgorici. Mljekomati će biti postavljeni na otvorenom, a u njima će se nalaziti mlijeko sa jednog domaćinstva. Ako krene baš kako smo zamislili, kako treba, onda će se otvoriti prostor za sve proizvođače ko bude zainteresovan širom Crne Gore. I kad otprilike bi trebalo da dobijemo mljekomate u Nikšiću? Pa najvjerovatnije krajem ove godine ili početkom naredne, ne zavisi samo od nas, jer se mora napraviti pravilnik u saradnji ministarstvo, ovo resorno ministarstvo sa ovim za bezbjednost hrane i onda ćemo po tom pravilniku dalje da radimo. Mi smo inače već pripremamo teren, vidjeli smo, imamo ovaj ponude sa tri adrese tih aparata. Evidentno je da su crnogorski stočari u problemima i da je rješenje, pored ostalog, kako zaključuje naš sagovornik, u kupovini domaćih proizvoda.